Pa evo, mogli ste vidjeti iz... Smijem ja, oprostite, ste vi uključili. Dakle, vidjeli ste iz mog danas Facebook komentara, to je posta, da sam vam zahvalio kolegama iz SDP-a i Možemo na suradnji, u smislu naše koalicije. Dalje idemo svako svojim putem u smislu, dakle, suradnje, ali gradsko vijeće je to koje, dakle, ima svoj način rada, ja kao gradonačelnik imam svoje ovlasti, idem dalje svojom vizijom vođenja ovoga grada i vjerujem da ćemo, da će svi dionici gradskog vijeća zaista na jedan afirmativan način progovarati o svim onim projektima koji su važni za viziju, za buđenje naše Pule nakon toliko godina stagnacije i vjerujem da će to ići sve u dobrom smjeru što se tiče, dakle, afirmacije gradskih projekata. Evo, to je, dakle, nekakav moj uvod, vidjeli ste i moj status, ali vi slobodno možete pitati. Evo, pa, kako god. Mogu ja. Izvolite. Što je presudno? Dakle, 10 mjeseci sporosti. 10 mjeseci sporosti. Takav način rada meni više nije odgovarao. Ja želim da to ide puno dinamičnije, da ključni projekti idu naprijed. Dakle, mi smo svi legitimno izabrani. Kako kolegice i kolege u gradskom vijeću, tako i ja kao gradonačelnik imenom i prezimenom. Na takav način smo odgovorni prema građanima. Dakle, na isti način. Prema tome, daljnje odluke također idu pred ljude koji su izabrani od strane naših sugrađanki i sugrađana. I onda će oni procijeniti, a mi ćemo vidjeti kroz rad gradskog vijeća da li svi dionici gradskog vijeća, od nezavisne liste nadalje, podržavaju projekte koji razvijaju naš grad. Dakle, projekte koji su dobri za grad. I to će biti ono, kao što mora biti gradsko vijeće, javna pozornica gdje će ljudi moći vidjeti, evo, događa se tako i tako svako od nas promišlja. I onda su vam izbori, onaj čin demokracije, vrhunski čin demokracije, gdje onda vidite, gdje ljudi kažu ovo je bilo dobro ili ovo nije dobro. Ali jedna još važna stvar, dakle, ovih 10 mjeseci, što je jako dobro, nije bilo monolitne vlasti, neće biti niti dalje. To je važno. Dakle, nema gazde koji će reći tako ćete glasati, to će biti to. Dakle, dalje će biti demokratskog prosuđivanja i vidjet ćemo što će to donijeti. Pa gledajte, dakle, mi se nismo mogli često usuglašati oko nekakvih ključnih tema i projekata. Podsjetit ću vas još na one famozna, kako kažu, dragocjena zemljišta, govorili smo o kućicama ljudi koji su to htjeli otkupiti, pa smo sad tu u pravnim nekim problemima. Dakle, od toga do teme razvoja određenih projekata i glavnih ključnih projekata koji nam trebaju da bismo se mijenjali. Dakle, od infrastrukturnih i tako da, sve se moralo propitivati više puta, što je zaista usporavalo. Znači, neću reći da je u jednom kontekstu bilo i loše, ali smo stalno morali propitivati i naravno da je javnost već s vremenom počela pitati, pa dobro, kad će se početi razvijati to. Vjerujem da ćemo na ovakav način brže, politički vjerujem teže smo sada sami, ali ovoj priči se apsolutno slobodno osjećam kao čovjek, kao gradonačelnik, zaista opušteno, što sam danas rekao jednoj kolegici, vašoj novinarki, jer zaista vjerujem da idemo dobrim putem. Zaista ovoj političkoj utrci nemam što izgubiti. Iz emocije smo ušli u ovu utrku bez straha od ljudi, tako nastavljamo i dalje i trajat će dokad treba trajati. Znači, ići ćete... Nesuradnje bilo platforma Možemo? Pa na neki način nije, zapinjali smo kod nekih projekata. Evo, vi ste raskinuli koaliciju danas formalno, rekli ste da danas idete sami. Znači li to da ste s SDP-om imali lošu suradnju, na tragu ovog što je pitala kolegica? Pa dakle, mi svi kao tripartitna imali smo različite razmišljanje, to je usporavalo rad, to hoću reći. Svatko od nas i mi smo nekada zapinjali, možda kao nezavisna. Da, pa kolegica je pitala konkretno. Dakle, svi smo na neki način negdje tu usporavali rad. Očito, taj tripartitni dio nije moguće bilo sada ostvariti u dinamici samoga rada gradske uprave. Vidjet ćemo što to nosi kao novo, vidjet ćemo. Razgovore. Ovaj, kako to komentirate, jel postoji li mogućnost neke projektne suradnje sada? Pa ja sam vama rekao, čini mi se baš vama što ja mislim o suradnji s IDS-om. I to već ono traje, ne znam koliko puta ste me to pitali. Evo, dakle, ali što je važno za gradsko vijeće? Dakle, mi ćemo predlagati projekte za razvoj grada. I vidjet ćemo tko će što podržavati od toga. Ja ne znam unaprijed, Ako to ne bude funkcioniralo... Pa zna se kako ide, ako grad bude blokiran i ne mogu projekt ići dalje, pa onda je koliko procedura iduća. Koliko dugo ćete čekati? Pa mislim, ako 3 mjeseca nema gradskog vijeća ili odluka, čini mi se tako, da onda ide, da idu izbori. Pa ja se ne bojim izbora, nisam se bojao ni onda, ne bojim se niti danas izbora. Hoćete li na neki način pokrenuti izglasavanje nepovjerenja predsjednici vijeća, znamo da postoje mehanizmi za to? O tome nisam razmišljao, vidjet ćemo kako će donijeti iduća sjednica koja je već 14. travnja. Vidjet ćemo što će... Iziskuje stabilnost. Ako je ona se zove tada. Pa... Stabilnost nekako. Vi prirodno svoje pozicije morate tražiti nekakvu stabilnost. Apsolutno se slažem s vama i to je dobra konstatacija. I ja ću željeti da bude stabilnost. Na koji način? Da prezentiramo projekte koji su važni za razvoj grada. A
Što će to donijeti u gradskom vijeću, zaista ne znam. Ali je sasvim normalno pitanje. Znači, nema preslagivanja nikakvih većine, ja se ne bavim, ja se ne bavim klasičnom matematikom, politikom. Mene to ne zanima, to je teška prošlost. To je jasno, ali ovako je ovaj način... Što se mene tiče. Ali ovaj način može značiti nestabilnost, također. Kako, prosite? Da se nema većina. Pa vidjet ćemo. To je razlog zašto se slavi. Čujte, postoje manjinske vlasti. I idu programski, dakle predlažu programe za razvoj grada, ono, i onda ako ide, ide. Mjesto su bivšu monolitnu vlast, ali jednako tako je loše i loše je tako ova nestabilnost danas. Pa kad govorimo o nestabilnosti, mogu se složiti, ali napokon nema jednoumlja. Dakle, imamo različitost u razmišljanjima. Hoće li se vaše djelovanje u gradskom vijeću temeljiti na toj nekoj programskoj suradnji kao što vaš kolega Puljak u Splitu ima, jer nema većinu? Pa ponavljam to što je kolegica pitala. Dakle, mi ćemo predlagati projekte za razvoj grada. A što će to donijeti? Vidjet ćemo tko će kako prihvaćati koju ideju. One ideje koje su dobre za grad, vjerujem da će svi prihvatiti. Što poručujete onima koji već danas se tvrde da će trebati 10 godina da se ispravi sve ono loše što se napravi vi u 10 mjeseci? Ne znam tko je to izjavio. Gospodin Cvek. Ne znam tko je gospodin Cvek. Koga mislite? Bivši zamjenik. Znate kako kažu stari Latini? Aquila non capit muscas. Tako kažu stari Latini. Znači, ako je 30 godina i 10 na zadnje, plus ovih 10, to je čak 40. Znači, sad smo negdje u pojavu. Da, ja imam 40 godina, 82. A znate što? Dakle, ponovit ću poslovicu. Aquila non capit muscas. Što bi značilo na hrvatskom? Što bi značilo? Pa proguglajte. Orao ne hvata muhu. Orao ne hvata muhu. Što to je moj komentar na izjavu gospodina Cveka. Što s tim referendumom koji Možemo je jučer najavio? Što gledajte, referendum je sasvim legitimno pitanje. Dakle, ja se ne bojim ljudi, ako je netko to parafrazirao. Dakle, ako će ići referendum, zna su procedure, kakve su procedure da se dogodi referendum, zna se kakve su procedure za izmjene UPU-a, to je demokracija, gradsko vijeće, glasanje, tko je zakon i idemo dalje. Izgledate preporođeno, možda ste mogli malo ranije onda s ovim. Ne, ne izgledam preporođeno, nego sam siguran ono što govorim, volim ovo što radim i nemam što izgubiti ovom s vama. Sasvim jednostavno. Da, pitanje vezano za projekte, samo da se nadovežem, hoće li bez obzira na sve ovo ići dalje projekt javne ustanove ROJ za sljedeću godinu? Zašto ne? Zašto ne? Samo da bude proračun dobar i idemo u tom smjeru. Evo, nemam ja problema s tim. A evo i proračun je isto, on je tek u prosincu, ali usvajanje proračuna je uvijek rizično vrijeme za gradonačelnika, što i je zašto se većine isklapaju. Uvijek isti odgovor. Dakle, ne bojim se ničega, zaista. Dakle, to mi je apsolutno ono zanimljivo kad me to pitate. Mislim, ne znam zašto bi se bojao. Pa iz nekog razloga ste išli u utrku za gradonačelnika. Da, ali zašto bi se bojao ako radim nešto u što vjerujem? Dakle, ja to predlažem jer mislim da je to dobro za grad. Ako će prihvatiti gradsko vijeće, prihvatit će, ako neće, neće. Dakle, ja nemam što izgubiti. Zaista. Predsjednica vijeća Dušica Radičić došla na tu poziciju kao dio koalicije. Sad kad koalicija više ne postoji, smatrate li da bi ona možda trebala podupirati? A morate to nju pitati, zaista, stvarno. Moro, što vi mislite? Pa nemam pojma. Dakle, vidjet ćemo, kažem, kako će izgledati prva sjednica koju najavljujemo za 14. travnja. Pa onda možemo eventualno vidjeti što će biti s tim pitanjem. Stvarno, nisam u tome. Neće postojati neka sabotaža da ne dajete materijale i tako pa da... Nema, nema sabotaže, imate sve dokumente i kada kasnimo, kada zovete, ako kasnim dokumenti, pokušamo to bude što prije. Znači, nema niti sabotaže, niti tajni, sve vani. Izmjena i dopuna. Čega? Sjednice dnevnog reda. Pa ne znam. Kako je, mislite? Ne. Ne, mi smo predložili još neke točke dnevnog reda. Ja se znači, biti sve u redu i zaista nemam s tim nikakvih problema. Pitajte, slobodno još. Se zapamtili poslovice? U diktafonu, ja. Zapamtite, jako je zanimljivo. Jako je zanimljivo. Dobro, evo, imate li još pitanja? Drago mi je da ste došli, želim ugodan dan. Kad se radi o projektima, kako komentirate to što vidite 161 ide sada u bale? Pa gledajte, ja zaista sam... Teškom porazu za grad Pulu. Ne, ma kakav poraz, dajte. Pa klub se zove NK Istra 1961. Zove se NK Pula, to je prvo. Drugo, mi smo pokazali da želimo da se gradi kamp u Puli. Poslali smo Ministarstvu državne imovine priču oko Marsovog polja kada je uprava pokazala da tamo zaista mogu biti tri terena. Čekam odgovor ministarstva, promjena ministra, pa se nadamo se brzo naći na tu i druge teme. Prema tome, ali ako su vlasnici odlučili kao privatni ljudi da će to biti u Balama, mi kao 15% vlasnici ne možemo tu puno utjecati. Mi želimo da kampus bude ovdje, da djeca budu tu, ali opet s druge strane, ako misle da je bolje u Balama, zaista, ali ja nemam tu informaciju. Mene zaista nitko nije obavijestio, iako smo mi 15% dionički. Da, tako da ne znam je li to točna informacija. Nemam pa možda potvrđeno. Da govori gospodin Žagar, da li on čuo možda nešto o tome? Jutro su vas istrice.
možete i sada već kada kolega postavljaju. Pa stvar je vrlo jednostavna. Prije mjesec dana je gradonačelnik ministarstvu uprave, tako? Da, prije otprilike mjesec dana je gradonačelnik prema ministarstvu uprave, ili? Državne imovine. Državne imovine, tako je poslao zahtjev, dakle, kojim bi se dozvolilo gradu Puli, dakle, da taj prostor Marsovog polja daje u koncesiju, dakle, trećoj osobi, je li tako? Sad čekamo, dakle, da novi ministar Paladino, dakle, konačno, dakle, stupi da. Na poziciju i nadajmo se, dakle, najboljem rješenju i tek, dakle, kada ministarstvo da svoje zeleno svjetlo, tek tada će grad Pula moći raspisati javni poziv ili natječaj, jedno, ta dva, gdje će se onda, dakle, vidjeti kako će se razvijeti. Vidjeti kako će se razvijeti, u smislu ne možemo unaprijed prejudicirati, dakle, pitanje javnog poziva je jedna jasna demokratska i transparentna stvar, ali se nekako nadamo, ili bar dio građana se privatno nada, dakle, da bi NK Istra mogla dobiti taj prostor za svoj kampus. Mislimo, ja osobno, dakle, to je moje osobno mišljenje, da bi kampus NK Istar trebao biti u Puli, prvenstveno zbog toga što će se na tim prostorima, na tim nogometnim terenima trenirati mlađe kategorije i mislim da je besmisleno da djeca putuju 20 km u Bale umjesto da treniraju, dakle, ovdje niti kilometar od našeg stadiona. To je čisto, dakle, nekako. Hoćete li se onda još boriti za to da ostane ovdje? A borit ćemo se da bude u Puli, naravno, ali govoriti o porazu grada Pule, ja sam vam rekao da sam sve o to na osobnu emociju. Moje dijete, naše dijete igra 10 godina za NK Istru 96. Pa koliko želi ženi da bude ovdje kampus. Dakle, govoriti o porazu, govoriti da je to nešto najgore što će ostati za mene, to je ćorak.